Tako se i u kompostnom kupu događaju razni procesi koji od biljnog i zemljanog otpada stvaraju humus različite kakvoće. A upravo o toj kakvoći ovisi i kako će se biljke hraniti tijekom svoga rasta. Kompost kojeg spravljaju biodinamičari mora zadovoljiti mnoge ekološke, prirodne kriterije. U njemu ne smije biti umjetnih tvari, sintetskih proizvoda, ni kemikalija. Sastojci su čisti, organski i na njihovoj se pripremi radi planski, skoro čitave godine. U početku je jednostavno. Ovdje dole, u donjem sloju, na mjestu gdje je bio prije prijašnji kompostni kup, stavlja se grubo granje da voda koja će se skupljati može višak vode oteći. Sada iza toga dolaze ovakvi grubi materijali koji su organskog porijekla, koji će se kasnije sve rastvoriti i dobit ćemo vrlo kvalitetan humus. Ovaj prostor je zato pogodan što tu gdje su već bila kompostna hrpa, ovdje su već svi mikroorganizmi dole u zemlji, ovdje su životinjice koje čekaju da one počinju raditi svoj zadatak. Kada je prvi sloj ovog grubog materijala završen, dolazi stara slama, suha trava koja se prilikom čišćenja uvijek nađe na jednom vrtu. A iza toga dolazi jedan finiji sloj humusa koji je od ranije ostao, a kojega nismo upotrebili ili nije bio dovoljno razgrađen. Slojevi se pažljivo slažu red po red, dok kup ne naraste do visine od oko 180 cm. Kada je završen, u njega se pažljivo i sustavno dodaju pripravci. Evo, sad kad je kompostni kup ovako složeni, odabrali smo sredinu kompostnog kupa, imamo jedno složeno ovako lijepo okruglo drvce koje je ošiljeno i napravimo rupicu. I tu ćemo staviti kasnije kompostne pripravke unutra. I sad, ovo je sredina, znači da još idemo sa strane, znači negdje oko 50 cm i napravimo rupu tu ovako po 75 stupnjeva, negdje oko 50 i nešto centimetara, pa idemo na ovaj drugi ćošak, pa opet stavimo tu i napravimo takvu rupicu gdje ćemo sad kompostni pripravak staviti unutra. Idemo prvo ovoga, da bi kompostni pripravak došao do kraja, mi ćemo napraviti jednu ovako pogačicu iz ivovače zemlje, da budemo napravili jednu ovoga kuglicu. Supruga će staviti pripravak. Stolisnik. Evo, stolisnik smo stavili unutra, sad napravimo ovako jednu malu kuglicu. I pustit ćemo unutra u rupicu, tu gdje smo napravili, pa malo ovako protisnemo da ona dođe do kraja. I malo zasipamo. I malo zasipamo sa rahom ovim kompostom, da ne bude tu isparavanja van. Evo, ovo je kamilica. Pripravak 503. Kopriva ide tri puta više ovoga preparata nego u normalno. Sad ćemo još normalno ostale preparate staviti na drugu stranu kao što smo i stavili tu. Potom se pripravak od odoljena razredi vodom i sve se ručno dinamizira 15 minuta, miješanjem na izmjenično u oba smjera, što mora činiti samo jedna osoba. Dinamizirani pripravak poprska se po kompostu koji se potom dobro pokrije slamom, koja ga štiti od isušivanja. Kompostni kup sada se ostavlja da sam započne svoje procese razgradnje i najprije se zagrijava do temperature od 60 stupnjeva, pri čemu izgara sjeme korova i patogeni elementi. Nakon hlađenja dolaze gliste i drugi organizmi tla da dovrše posao razgradnje i kompost će kroz 6 do 12 mjeseci sazrijeti u plodni humus.